stara, stara stvar, stara saznanje koje se dobilo iz istraživanja i koje smo mi testirali. Znači, to nije moja anegdota, nego mi imamo softver pomoću kojeg pratimo kretanje ljudi kako prolazi kroz određene zone. I, e, znači, teorija koja je i dokazana je da u principu kad se krećeš kroz dućan, ako su pločice male, pogotovo znači ljudi dosta često, kao što sam rekao, i kupuju manje proizvoda, pa onda vuku ona mala plastična kolica koja su dosta bučna više. I onda kad su male pločice, ti praktički, kad su male pločice, onda stvaraš ono tak, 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 Kad su velike, onda tk, tk, tk. Ti evolucijski jesi programiran da ne skrećeš pažnju na sebe, zato jer je to nekad bilo bitno za preživljavanje. Uh -huh. I onda automatski, ako su pločice male, ako, to jest, ako je buka veća, ajmo tako reći, moram stalno disklemat nešto, ako je buka veća, ti podsvjesno usporavaš. Mi smo vidjeli da ljudi sporije prolaze kroz zone, znači na prostorima gdje su male pločice i kad imaju shopping listu. Dakle, to je kad shopping listu imaju, na početku shopping liste idu brže. Zašto? Jer ja znaju zašto idu. Ne? A ovdje kad ulaziš taj neki retail safari, krećeš se sporije. Ne? E, ali tu svi su propustili taj prvi dio gdje, gdje kažem zašto je dobro da budu. Jer onda ljudi su svjesni i prostor, usporavaju. Ne? Ali naravno nađe se 3-4 stručnjaka. Ne, mi smo stavili male pločice u dućanu, ne zbog toga što ti rekao, nego zato nam je to lakše održavati.